Jedno minut prije zemljotresa je dolazio huk, da je to ne bilo strašno. Čut. I poslije toga kad je zadrmalo, to je bilo katastrofa. Još i danas vjerujem mi. Ovako se tog aprilskog jutra prije tačno 43 godine prisjeća Zoro Martinetti iz Herceg Novog, kada je Crnogorsko primorje u velikoj mjeri sravnjeno sa zemljom. Bilo je to, kaže, 10 najtežih sekundi crnogorske historije. Svijetom se proširila vijest televizije Crne Gore. Posljedice snažnog zemljotresa koje je jutros oko 7.20 pogodio Crnu Goru, prema jugu je od jutros prohodno jedino nebo. Među prvima poruku u svijet je putem radio veze poslao i Đuro Krnić iz Herceg Novog. Drevni grad od jutros je promijenio svoj lik. Struja, voda, telefonija, sve je momentalno prekinuto. Tako da sam iznio agregat na trotoar ispred zgrade i uključio radio stanicu. Kažu kasnije sredstva javnog informisanja da sam bio među prvima koji su javili o razmjerama katastrofe, što je u prvi mah bilo i najbitnije, da informacija iz tog ugroženog područja ode u neko drugo područje sa kog može da vam stigne pomoć. 9 stepeni Merkalijeve skale bilo je dovoljno da 250 naselja sa preko 60.000 objekata bude razoreno. Ljudski životi su bili pod ruševinama. Uništeni su brojni spomenici kulture, škole, zdravstveni objekti, hoteli. Boga mi sjećanja gadna. Pa zatekao sam se u stanu, gore na Jokmegdanu sam živio sa majkom, sa ženom, sa dvoje djece i znam da smo poskakali, držali krevete da ne bi djeca ispala jesu spavali na krevetima na sprat. Pa smo pridržavali, to je bilo strašno. To su montažne kuće, pa je bilo ovako malo žešće. Panika strašna, svi su izašli vani, poslije su postavljali šatore, niko nije smije spavati u kuće. Spavali smo vani. Nešto kasnije Tito je krenuo u obilazak dijelova postradalog područja. Na dan zemljotresa u Herceg Novom se zatekao i Tito. Uprkos insistiranju njegovih saradnika da što prije napusti Crnogorsko primorje, nije pristao. Ostao je kako bi posjetio Jadransko brodogradilište u Bijeloj i ostale dijelove zemlje i pozvao svijet da obnovi našu državu. Bilo je strašno, stvarno, vidjeli ste pred očima kako se urušavaju zgrade, vidjeli ste brda u dimu, ljudi, tada je stotinak ili nešto malo više ljudi, nažalost, izgubilo život. Nego ja sam uvjeren da smo u tome svemu imali dosta sreće što se upravo predsjednik Tito zadesio ovdje, koji je zaista istog dana obišao područje kojemu je bilo dostupno i apelovao na cijelu zajednicu da se pomogne ugroženom području, što će se kasnije i pokazati kao vrlo efikasno i izdašno. Pitanje ovoga pomoći, materijalne pomoći i tako dalje, to sam siguran da će naši narodi vrlo rado učiniti da pomognu. Ali ljudske žrtve ne mogu da vrati. To su tragedije raznih porodica koje zbilja ne može niko na više nadoknaditi. Bio je onako vidno potrešen na njegov govor, jer je vidio ono što je naša radnička klasa mukotrpno stvarala, da je u jednom trenutku nestalo, ali je naravno sa onim svojim optimizmom rekao sve će to naši radni ljudi i građani ponovo izgraditi, solidarnost, jugoslovenska, bratstvo, jedinstvo i sve to ostalo. I taj snimak je obišao svijeta. Tito je tada bio lider svijeta
predvodio je nesvrstane pokret koji je, znači, bio je na čelu jednog pokreta koji je i njegovu miroljubivu politiku je slijedilo 3,5 milijarde ljudi. Tako da odjednom sa svih krajeva svijeta počela dolaziti pomoć. To jednostavno su sletali jedan za drugim avioni transportni na Tivatski i Titogradski aerodrom. I to ljeto je čitava crnogorska obala bila jedna velika omladinska radna akcija. A onda kamen po kamen obnovljena su stara gradska jezgra. Crnogorsko primorje brzo je stalo na svoje noge. Ostalo je onako po izgledu kako je bilo prije, međutim nova gradnja je učinjena svoje, to su prije bile i suvomeđi i to, ali poslije se nije žalilo materijala. Uglavnom i solidarnost svih jugoslovenskih republika i pokrajina. A ti građani, rasuti po svijetu, bili su pored radioprijemnika, čekajući vijesti iz Crne Gore. Vlado je bio na okeanu kada je putem radioveze čuo za zemljotres. Prva stvar je, niko ne zna ništa. To je sve neko čuo, neko je spominje neki zemljotres, ali niko se ne zna šta se u stvari dešava. Onda smo mi tako stupili u komunikaciju. Normalno, svi koji su bili sa mnom na brodu i posada bili su zainteresovani za svoju familiju, šta se desilo, i onda smo počeli preko Herceg Novog da razgovaramo i da uspostavljamo veze. I znate kako je stvar kad si negdje daleko i ne znaš šta ti se dešava sa familijom, neko ti javi sve u redu, oni dođu do radio kluba, čuje se uživo glas nekoga od familije, to je stvarno vrlo dirljiva situacija. U svakoj nevolji ima i trenutaka koji su komični, pa se sagovornik gradske televizije sjeća i ovog. Na primjer, tu u hotelu Fjord bila jedna grupa Talijana veselih, među njima je bio jedan koji je malo više popio, pa su ga ponijeli oko ponoći u sobu i na svu sreću bio je na prvom spratu i sad oni su ujutro pobjegli, međutim on je toliko bio pod utjecajem konvencionalnih opijata da on nije ništa čuo, nego se spušta u 11 sati na doručak. I kad se spuštio na recepciju, kaže kakva je ovdje veselje bilo sinoć, kako se ovdje slavilo i lomilo, čita hotel sruše. Jugoslovenska narodna armija, čuvena JNA. Obnova zemlje je završena u kratkom roku, zahvaljujući radnim akcijama i brigadirima. To je, prema riječima Perkovića, mogla samo Jugoslavija koje odavno nema. Doviđenja Jugoslavijo, ma gdje da si. Smrt fašizmu, sloboda narodu.